Zdrav ljudi, kako su mi ljudi, šta ima, šta se radi ljudi, pogledajte vi ovo ljudi moji, ide malo još koji vide i snimiti kao što sam već rekao i to bi bilo to za danas, jer ipak sam danas planiram malo uzeti, imam dogovor u 6, neki sad ću za pola sata nešto doma po nešto pa idem se s prijateljem naći, vjerojatno, za sad je vjerojatno, tako da eto ljudi moji još vam planjam koji vidjet ću, da vidite. Pa ćemo se mi onda družiti, ljudi moji, sutra, ako Bog da, tijekom opet tak pola, 5, 15 do 5, kako kad, vidjet ću. Tako da, ljudi moji, uživajte mi, ovome ima vjetra, a ja dok sam izašao, vam bilo ja dosta toplo, pa eto, ljudi moji, uživajte mi, pa se mi gledamo, pogledajte vi ovo, kako to izgleda, tamo ću vam ići, gdje onaj autobus kreće preko proljeća, ljeta, snimat. Dosta će biti videa, tako da ne brinite ništa, a mi se vidimo ljudima i uživajte. Neka zdravi Bog čuva i neka Bože pozdrav.